Svima dobro došli. Još jednom, za sve one koji se niste odlučili još uvijek, da li ovo ljeto zajedno kreiramo nešto, odnosno da li se družimo i stvaramo na programu od 2 mjeseca, za vrlo, vrlo simboličnu cijenu od 200 eura. Evo, danas ću vam nekoliko sitnica pokazati i ukazati, a tema je zapravo prva objava i najava u ljetnom programu kreacije sa našim tijelima, odnosno kreirat ćemo čuda ovo ljeto. Nakon ovoga ja mislim da ćete imati puno, puno bolju sliku šta se sve tu može odviti, što sve možete osvijestiti o vašim tijelima, o organima, o zdravlju, o harmoniji između organa, o odnosu organa jedan između drugog, a i svega što je u našem tijelu sa okolinom i prostorom oko nas i sa drugim tijelima sa kojima se mi susrećemo, dodirujemo kao prostor koji mi jesmo i energija koja je živa i stalno u razmjeni sa okolinom. Malo ću vas podsjetiti na pitanja koja bi vam mogla otvoriti nekakve svjesnosti. Ono osnovno što bi vas pitao, odnosno pitajte se sami, što naša tijela mogu kreirati za nas, što moje tijelo može biti doprinos, što može dati, što može prepoznati, osvijestiti, ispercipirati, koje doprinose može prihvatiti iz prostora i tijela oko nas. Okay. Koliko toga naša tijela mogu reći i kad nam se naša tijela obraćaju zapravo? Koja je to magija, misterija, mistika, čudo i čarolija koje naša tijela mogu aktivirati svaki dan, 24 sata dnevno? Šta je bolje od toga? Sve što vam se tu podiglo, sve energije, zaključke, misli, procjene, ideje, očekivanja, molim vas da to sada zajedno sa mnom poništite, spalite, brišite, dekrirate za vječnost. Sve što možemo ukloniti je ono što za nas nije istina. Sve što ostaje jeste vi, a to je zapravo svjesnost, odnosno vaš prostor koji vi jeste. Okay. Ovaj program, kao što sam rekao, ide po prvi puta. Biće 2 mjeseca. Biće online. I jedan, ne smijem vam reći, jedna ovoga od doprinosa za vas je to da ćete i osobno moći doći na jedan tier tretman kako bi kreirali ovoga nešto drugačije za vas i za vaša tijela. Šta je još moguće osim toga? I to radim po prvi puta i jako mi je drago da sam počeo snimati, da sam se aktivirao online i ako ćete biti prvi, dobit ćete neke dodatne mogućnosti. Ok. Znači, ovaj program će vam dati još više nekakve energije za vaš život, za kreaciju, za lakoću odlučivanja gdje god se nalazite na planeti Zemlji. Razriješit ćete sami sa sobom jedno pitanje koje se podvlači, a nigdje se zapravo ne može susresti ako ga sami sebi ne postavite i počnete djelovati iz toj točke gledišta. A pitanje je koliko novca vama zapravo treba i koja je to energija i koliko te neke energije vama zapravo treba. Ok, jako zanimljivo je, tako. Počinje se već vidjeti neka razlika od onoga što imate, što bi htjeli, trebali i tako dalje. I ono što su vam od nekuda poslali da bi vi to trebali, morali, imali i tako dalje. Jel tako? Tu je sad neka energija kontrakcije gdje bi vi ovoga se borili za nešto što nije vaše i tako dalje. Ok. Mislim da postaje jako zanimljivo ovako, evo, a u samom početku. Onda neke druge stvari, kao koje odnose možete blagosloviti, prekinuti, započeti, promijeniti, osvijestiti i tako dalje, sa vašim tijelom i prostorom koji vi jeste, prema drugim prostorima, tijelima, ljudima, novcem, zdravljem, ali ono što uvijek moram reći, da ne zaboravim, planetom Zemljom, koja je uvijek tu svugdje oko nas i svi smo mi zapravo njezini nekakvi suradnici,
QRT i tako dalje, ono iscijelitelji i sve drugo što možemo odabrati ovoga i aktivirati. Ok, sve što tu imamo, hoćemo brisati krire, za vječnost molim vas, sudjelujte u tome. Čak i ako gledate snimku, čak i ako niste primili program, ako vi sudjelujete u nekim tim stvarima kao aktiviranje procesa, nešto se može pomalo otvoriti kod vas i ja ću biti sretan i zadovoljan. Uvijek mi se možete javiti i podijeliti što se tu dogodilo. Znači, energetski rad svjesno uklanja sve što smeta vama da se krećete u bilo kojem smjeru kroz prostor s lakoćom. To je to zato što sam vam rekao da ste vi zapravo prostor. Svako od nas je prostor i mi se kao čestice, molekule, atomi dodirujemo, makar ste vi sad negdje daleko ili gledate ovu snimku nekada u nekoj budućnosti, a ne sad u ovom trenutku kad ja to snimam. To je divota ovoga našeg postojanja. Da vidim dalje, malo šalabahter. Što ako bi našim tijelima dopustili i s njima surađivali da aktivira naše energetske potencijale? Da, svako ima energetski potencijal i svakome čuči taj nekakva mogućnost koju ste naravno povukli, doprinijeli i iskreirali prije nego što ste se rodili i sada je bitna akcija, znači aktivacija toga. I što ako bi to aktivirali? To može biti jedna sitnica, ali mijenja cijeli život, jer život se sastoji od sitnica. Tako da, šta je sve moguće? Što bi sve tijelo kreiralo kad bi svaki dan primilo novu energiju, osjetilo lakoću bivanja, kao recimo gledanje ove snimke, samo kao uvoda u prvi tjedan, u prvi dio predavanja, kreacije sa našim tijelima. Ma, bit će to odlično, stvarno pozivam i sebe i vas da krenemo. E sad, razne tradicije bilo kakvih mudrosti, da kažem sad, sa istoka i sa zapada, nekakve stara učenja, joge, bilo kakvih meditacija i tako dalje, svugdje bi se nekako govori ovoga o mudrostima tijela ovoga i univerzuma i tako dalje, odnosno tog prostora u kojem mi jesmo i čiji jesmo dio. Govori o našim tijelima kao o nekakvim osnovnim, uvijek se tu isprepliču nekakve osnovne stvari. E sad, neću ići šire od toga, nego prvo predavanje će se bazirati na naše korijenje, na naše ono, otkud potičemo, na našu onu sjemenku, na naš rast, odnosno onaj dio još koji se ne vidi da smo mi počeli rast. I to se sve povezuje u našem tijelu kad mi postanemo kao fizička bića, odnosno kad dobijemo tijelo koje se u nama nalazi onda, da tako kažem, cijeli život tog tijela. To se zove korijenska čakra, prva čakra. To je mjesto gdje razna znanja govore da je to početak našeg života na ovoj zemlji. I ona se nalazi znači na dnu u trtice, znači između nogu. O boji te čakre, znači boje energije, ono koja se tu događa, pričaju da je to crvena boja. Mi smo preko te čakre znači povezani sa ovom zemljom koju još zove, razna učenja zovu da je to majka naša. Zašto? Zato što smo već i ranijem ovoga snimkama govorili o tome da ovo tijelo je sastavljeno od raznih atoma, a svaki atom ima svoj prostor. Znači nije to nekakva ono čestica koja je potpuno ispunjena, on ima svoj prostor, a taj prostor, odnosno te čestice, molekule, atomi, šta god hoćete sada, i se upravo sastoji od svega onoga što se nalazi u planeti Zemlji. I to je jako zanimljivo. Sad mogu spomenuti željezo, živa, metal, čelik, eto, nemam pojma, bakar. Sve te u nekakvim ono, atomskim vrijednostima se negdje nalazi u nama, a to se isto nalazi u planeti Zemlji.
Ok, i zato ta prva čakra je nekakav bit, ono, to je ona sjemenka koja još nije pukla, nije umrla i da iz nje izlazi život. To je ta prva čakra gdje smo mi u rođenju dobili svoje te obilje mogućnosti da se raste u svim smjerovima, u svim vremenskim uvjetima i tako dalje. Da budemo šaroliki, da imamo mirise, da imamo boje i tako dalje. Ok, tu još sad sve pričaju raznim mantrama kako vi možemo biti povezani sa prvom čakrom, ono, jel? I ima neki simbol koji je, svaka čakra ima naravno određene nekakve svoje crteže, da tako kažem, šta su ljudi simbolički htjeli pokazati zapravo sve ovo što vam ja pričam, a to su recimo latice kao četiri latice, četiri strana svijeta i tako dalje. Međutim, ima i obrnuti trokut koji znači stvaranje, obrnuti znači špica prema dole, što znači vi ste na početku i sada krenete rast, razvijat se, širit, budit i tako dalje. A s druge strane kaže vi ste tek na početku. Na početku znači rađanje. Dobro, to je nekako se govori da je to nekakva osnovna ljudska energija za ono za preživljavanje, za jel tako kreaciju i tako dalje. E neke osobine i aspekti još tog dijela tijela, da mogu tako reći, našeg tijela, odnosno prve čakre, odnosno ovoga znači našeg prvog dijela kreacije od 2 mjeseca. Znači je da ovoga ćemo mi prepoznati, podijeliti, osvijestiti, unijeti svjesnost u sebe, u naše tijelo, u prostor, jer je tu granica u granicu između životinske i ljudske svijesti. Nešto što je nesvjesno, podsvjesno i svjesno. Tu se, ako se neko priča, ako neko istražuje, to je znači nekakva karma iz prijašnjih života koja znači kroz taj dio djeluje na naš život. Neki će tu reći da je to sudbina, pa tu postoje razna znanja gdje se tu može pročitati, ono možda predvidjeti ili vidjeti šta je bilo. Ovoga. E sad, pozitivni aspekt je u tome ono što je najbitnije. Kreativnost, buđenje skrivene sposobnosti o kojima sam već govorio sada. I to stvarno je dobro aktivirati jer jedna sitnica, jedna sposobnost može promijeniti vaš život, a vi na taj način promijenite mnoge druge živote. Ok, ima negativnih aspekta, a to je nešto nesvjesnost, neznanje i tako dalje, ono izbjegavanje da se nešto osvijesti, da se nešto aktivira, da se nešto oslobodi, da se nešto završi karmički i tako dalje. Ok, sve što sam tu rekao, sve energije koje su vam se podigle, zaključke, očekivanja, procjene od vas, od vaših tijela, od mene i od ovog programa od 2 mjeseca i svega što ja radim i sve ono što smo zajedno radili. Hoćemo li to sada spaliti, poništiti, prekinuti, za vječnost, molim vas. Ok, hvala, right i wrong, budem empat, ovako, online show, boys, povac, ambijans. Jer tu su se sad podigle razne energije, pričajući o osobinama i aspektima. Ok, naravno, prvi dio je u fizičkoj razini ili fizičkom postojanju između nogu, odnosno u donji dio tijela, a to je povezano znači sa svim tim organima koji se nalaze tu, ono, znači od razmnožavanja, izlučivanja i tako dalje, pa nekakve karakterne osobine. Da, ne idemo skroz puno detalja. To ćemo proći kad krenemo. Prvi tjedan od 2 mjeseca bit će jako zanimljivo. Ok, kao što sam govorio, imaju i mirisi, ali i okusi koji se nadovezuju na taj početak našeg postojanja, odnosno na prvu čakru, a o tome ćemo detaljnije kad krenemo. Danas neću krenuti u tom smjeru jer će dugo trajati. Htio sam vas samo malo podsjetiti da program kreće i da će to biti jako zanimljivo. Nekakvi drugi nazivi su još korijenska čakra, Mul Kamal, Mul
prakriti i tako dalje. Ok. Znači, šta se tu još nalazi? Spolne žlijezde, mokračni nekakvi ono putevi i tako dalje. To je znači ono fizičko postojanje koje tu stvarno je. Ali također je i taj dio vezan kao i ovoga svi ostali dijelovi. Nas kao prostor, ali kao fizičko tijelo, ovoga, povezano je sa kostima, našim kosturom, držanjem i tako dalje, sve ono što smo prijašnjim nekakvim objavama pričali. Što se tiče toga, jedno recimo svojstvo prve čakre, znači ono kad ste u nekakvom strahu ili kad ste u nekakvim ono zaključavanjima, ono prosuđivanjima vas, osuđivanjima, šta se događa? Stiskanje, skupljanje, kontrakcija. To je na fizičkoj razini, jel tako, se isto tako osjeti, ali to se energetski odvija i ono što ćemo mi raditi, mi ćemo se na neki način maknuti iz toga, odnosno maknuti to iz našeg prostora i našeg tijela, da nam se događa ta neka kontrakcija i odnosno pitat ćemo se u određenom trenutku kad se to dogodi, što to naše tijelo točno nama hoće reći, odnosno želi pokazati, odnosno želi nam, nešto će nas naučiti. Evo da tako to možda prevedem. Ok, a mislim je sanskrtski naziv za taj dio tijela, ajmo to tako reći, mislim taj dio tijela o zapravo, to se zove čakra, a to je zapravo mjesto gdje prolazi energija, zove se muladar čakra. Ok, e sad, mul korijen, izvor esencija, adar temelj osnova, znači muladar čakra, a čakra je zapravo kao neki kolut, kotač kroz koji ono prolaze energije i tako dalje. Ok. A baš kao što i maternica majke stvara osnovnu pretpostavku za razvoj embrija, muladar čakra stvara osnovnu i početnu točku našeg duhovnog razvoja. Ona je temelj sa kojeg se penjemo ljestvama prema znači našoj zadnjoj čakri, odnosno da nakon toga prelazimo iz fizičkog u duhovni svijet ponovo. Ono što ja još nisam sad spomenuo, a ima jedna činjenična stvar, da nije samo tih sedam čakri u tijelu, odnosno sedam ovoga, tih energetskih kanala, jedino mi u tijelu imamo jako puno čakri. Čakri se nalaze u našim rukama, jako puno njih, čakri se nalaze u našim nogama, čakri se nalaze oko naše glave, odnosno u našoj glavi, ali ono što se još nalazi, nalazi se iznad tijela, u prostoru, i sve to čini jedan veliki prostor koji mi jesmo, na cijelo vrijeme pričam. A gdje se još nalaze? Nalaze se ispod tijela, i povezani smo na taj način opet energetski vrlo čvrsto sa našom zemljom, jer mi gdje god se krećemo, mi zapravo imamo tu poveznicu sa tom zemljom. I nema je samo jedna gore, jedna dole, ima ih desetine gore i desetine su dole ispod nas. Jel to zvuči kao istina, ok? Sve što se podiže, sve zaključke procjene, ideje, očekivanja, prosuđivanja svih naših čakri, ono što mi jesmo, i šta je, sve što je drugačije, a da nije naše tijelo fizičko koje je ovako svima jasno, i koje se podrazumijeva i svugdje gdje smo se podrazumijevali i podrazumijeli da je tijelo samo nešto, a ne i nešto vrlo bitno u životu. Hoćemo li sad to spaliti, mi ćemo se kreirati, prekinuti, raskinuti, molim vas za vječnost. Sve što vam momentalno nije jasno što ja sad radim, zamolim vas da to nešto prekinete, raskinete, da očistimo te energije. To je mjesto gdje ste si nešto kreirali i sad bi vas vratio u ono svoje, vaše prvobitno stanje. E, više o tome kad ćemo raditi zajedno. Okay. Da vidim šta bi još ovoga mogao spomenuti, a da nisam. Ok, tu još spominju znači nekakve yoga tradicije, da je to ova kundalini energija, nekakve duhovne energije, koje su nepomične dok se ne probude. Ovoga, i onda su te energije nakon toga opet vrlo bitne za nekakvu samorealizaciju, to je nekakva osnovna potencijalna energija, da tako kažem, i kasnije kinetička energija kad se vi pokrenete, odnosno kad se probudite, tako kažu. Ok, o tome više kad ćemo početi malo raditi. Kaže da znači ono što sam vam rekao, znači te naše karmičke veze, odnosno ti neke energije koje smo započeli bilo kada, drugdje,
sa drugim tijelima ili bez tijela, sa drugim ljudima, sa drugim znanjima i učenjima iz nekakvih prošlih života, te karme se znači isprepleću u toj našoj muladhar čakri, odnosno u našem tijelu dolje, korijenskom dijelu, znači kroz naše noge i kroz to i povezano sa našim organima i tako dalje. I sad kad već pričamo o tome, tu se počinje nešto osvještavati, jel tako, kod svakog od vas, ko ovo prati, da se tu nekakve stvari događaju. I odjednom mi postajemo svjesni, ako primjećujete, da više ništa nije slučajno. Ok, i ono sve što se podiglo oko toga da imamo karmu i da se može i ne može riješiti sva znanja koje imamo o tome, molim za to sada stvarno više mi dekreiramo za vječnost. Ok, i još kažu da je muladhar čakra zapravo sjedište nesvjesnog. Kad mi nešto tu osvijestimo oko te čakre, to je kao da upalimo nekako svjetlo u našoj u tami, odnosno ono mi smo došli kao mi smo dio svemira koji se počeo manifestirati kroz fizičko tijelo. Ovoga, i onda je to znači u nekako kao i što sad vi ovo gledate, ovoga, tako da samim tim unosite već nekako to svjetlo, odnosno svjesnost u ono što vi jeste kao biće i svim onim što vi ovoga jeste bi i možete odabrati. E sad, da ne idem u detalje, govore tu o nekakvih 7 razina svijesti također. Šta bi tu zapravo bilo? Malo sam vam već spomenuo prije par minuta. Znači, nesvjesno, podsvjesno, svijest spavanja, budna svijest, astralna svijest, najviša svijest i kozmička svijest. Znači, to je sve nešto što vi jeste. I koliko puta ste se taj prostor proširili i koliko puta vi to možete još odabrati i šta još sve možete biti. Ok? Kroz život naučili su nas da imamo probleme i da mi to moramo rješavati. E sad, neko od nas je ono problem solving, odnosno neko od nas je ono ima problema i uvijek će ih biti, jer je to karakterna osobina gdje ako si ti onaj koji rješava probleme, onda će uvijek biti problema jer si ti taj koji rješava. Međutim, što ako mi zapravo nismo neko koji rješava probleme? Od jednog problema nema, ali tako? Međutim, a htio sam reći, ako mi to vidimo kao nekakvo učenje, kao nekakvo znanje koje ćemo mi dobiti, znači upišeš reći, neki ispit i imaš sad ono cijelu energiju da ti sad taj ispit moraš položiti, da moraš svladati, naučiti i doći tamo i pokazati da si ti, ajmo reći, tu energiju svladao. Onda to nije problem, onda je to učenje i zato si došao, da tako kažem, odnosno dio si te kreacije na planeti Zemlji. Potpuno drugačija situacija. Znači, nemamo problema, nego imamo učenja. Eto. To je jedan dio, znači, u ovom prvom dijelu koji ćemo ovoga raditi. Ok. Dobro, sve sam vam to već spomenuo. Htio sam reći i još jednu stvar da ponovite iz moje prve objave. Može svako od vas vratiti se sada u svoje tijelo, ovaj prostor koji jeste, osjetite tu gdje jeste i osjetite tu neku energiju. Nemojte je definirati, nemojte je, kako bi to rekao, nemojte je, ok, stavljati u definicije, jednostavno tako, nemojte doći u zaključak šta ste vi, kako ste vi, nego samo, ok, ovo je kao malo sad vježba. Ok, ja sam tako, u redu, osjećam sve u svom tijelu, nekakve su tu emocije, nekakve su misli, tako sam kako jesam, ok. I sada se pitajte, ali probajte osjetiti šta se to događa oko vas. Ako odaberem ovaj program od 2 mjeseca, kreacija sa našim tijelima, kao izvor čarolije, kako će moj život izgledati za 5 godina? Okay, par sekundi budite u tom stanju. Usmjerili ste ono pažnju, svjesnost u prostor
kako će biti za 5 godina moj život ako ja odaberem ovaj program. Ok, cool. Vratite se u tijelo, pratite energiju koja se sada događa i oko vas u ovom prostoru koji jeste. Ako ne odaberem ovaj program od 2 mjeseca, kreacija sa našim tijelima, izvor čarolije, kako će moj život izgledati za 5 godina? Ok. I nije bitno sad definirati sad šta kako. Ono što možete napraviti, preporučam čisto nakon ovoga što ste pogledali da vam ostane nešto u tragu, zapišite si to. Zapišite si kako sam bio, kako jesam, kako sam bio ako odaberem, kako sam ja ako ne odaberem. I vrlo zanimljiva vježba, bacit će vas na razmišljanje opet kad budete se sjetili ili ćete ponovo gledati. Ok. Hvala vam na svemu. Rezervacije je potrebno napraviti prije 1.7. jer 1.7. počinje, to je ja mislim ponedjeljak ili utorak, mogu pogledati, počinje program, a subota, ok, proste, počinje program, ići će se lagano, ići će se individualno, bit će grupnih nekakvih predavanja, a sve detalje ćete dobivati mailom, ili kako kome paše, možda i porukom. Tako da hvala, vidimo se, hvala vam što ste gledali, molim vas proslijedite, lajkajte, pretplatite se na moj YouTube kanal. Na taj način širimo dobru vibraciju, dobre vijesti, dobre informacije. I eto, idemo dalje, kreacija je tu, hvala.